Skupština Posavskog kantona izabrala je delegate za Dom naroda Federacije. Sve ovo urađeno je sa 4 mjeseca zakašnjenja u odnosu na rokove koji su propisani važećim aktima o konstituisanju vlasti nakon izbora u našoj zemlji. Posavski kanton je naime jedan od 4 kantona u kojima većinu imaju 2 HDZ-a i koji su prozivani za opstrukcije u formiranju nove vlasti. Iz ovog kantona u Federalni dom naroda idu po 1 delegat iz hrvatskog i bošnjačkog naroda. Glasovima HDZ-a BiH i HDZ-a 1990, predsjednik Skupštine Posavskog kantona je Mario Jurkić iz HDZ-a 1990, a zamjenik mu je Anes Osmanović iz SDA. Za mandatara vlade predložen je Marijan Oršović. Za delegate za Dom naroda federalnog parlamenta predloženi su iz hrvatskog naroda Mijo Matanović iz HDZ-a BiH, a iz bošnjačkog naroda Enes Salkanović iz SDA. Očekujem da će se, evo, u što kraćem roku, kao što sam i napomenuo na sjednici, da će se, dakle, formirati vlada koja će doći ovoj skupštini na potvrđivanje i da će se, evo, samim time na neki način normalizirati situacija. Predstavnici potpisnika platforme iz Posavine SDP-a i HSP-a ostaju u opoziciji, a da li će i posavski SDA još nije definiran. Meni još uvijek nejasno, dakle, da li će SDA biti dio opozicije ili dio vlade. Špekulacije su da će bošnjački dio ministarskih mjesta dobiti SDA ili stranka za Bosnu i Hercegovinu. Pa to još ne znači da smo u koaliciji sa vladajućom većinom, jer ovo je stav kluba Bošnjaka unutar ove skupštine, jer sam ja izabran za zamjenika predsjednika. U narednim razgovorima nadamo se da ćemo biti sastavni dio ove vlasti. Tko će uz 2 HDZ-a od bošnjačkih stranaka činiti koalicijonu većinu i sastaviti posavsku vladu, ostaje da se vidi na Narodnoj skupštini za 15 dana.